I Split također sudjeluje u ovoj najvećoj borbi što je hrvatski narod vodi za svoju slobodu i državnu nezavisnost. Zvonik glasovite splitske crkve Svetog Duje i susjedni Peristil, ostatak Dioklecijanove palače iz 3. vijeka poslije Krista, svjedoci su barbarstva našeg vremena. Svojim terorističkim napadajima iz zraka nisu Angloamerikanci poštedili ni ovaj povijesni hrvatski grad. Daleko od svih vojničkih ciljeva razrušene su stambene zgrade u kojima su stradala brojna djeca, žene i starci. Crkva Svetog Petra, to je nazovi vojnički i strateški cilj koji su također uz brojne druge kulturne spomenike pogodili angloamerički zrakoplovci. Tako neprijatelj ruši, uče i ubija nevine žrtve, ali ne mogu uništiti svijest koja ovaj grad veže s ostalom Hrvatskom. Sarajevo. Angloamerički zrakoplovi napali su ovdje i logor u kojem su privremeni dom našli najsiromašniji bjegunci iz raznih krajeva Bosne. Iskapanje žrtava angloameričke kulture. Pougljene lješine ljudi kojima su partizani oteli domove, a angloamerikanci živote. Sprovod nevinih žrtava. Angloamerikancima će zauvijek ostati sramotan žig najbarbarskijeg načina ratovanja. Hrvatske državne vlasti vode neumornu brigu da se olakšaju patnje bjegunaca kojima su odmetnici prigodom svojih napada razorili domove. Toplo jelo osigurano je svakom.